To je ta strast da se bavimo s tim, da ju nudimo, da pokušavamo ju razumjeti, da ju tumačimo i da ju približimo ljudima. Čim se fotografija pojavlja u javnom prostoru, kao estetska dimenzija, kao dimenzija koja treba dati nešto više od onog privatnog, e tu onda mora ući netko ko to razumije, tumačiti, birati, odabirati i govoriti što je dobro. Danas, 10. rujna 2016. godine je dan od fotografije grada Rijeke. Dan na kojem se zbiva fotopromenada, foto ekstempore i otvorenje izložbe, međunarodne izložbe fotografija Treći element. Raspisali smo natječaj na temu vode, dakle svi autori iz svijeta su mogli sudjelovati interpretirajući temu vode, svako na svoj način, svako iz svog ambijenta, da li sa afirmativnog, sa estetskog ili sa onoga što voda može proizvesti, sve moguće nedaće koji smo svjedoci vrlo često, od tsunamija do poplava i tako dalje. Danas u galeriji Garbas ćemo otvoriti 44 pojedinačne fotografije i 6 kolekcija. Proglasit ćemo pobjednike i dodijeliti nagrade. Ono što mene posebno raduje, da ovaj klub njeguje nešto što se zove mladi članovi fotokluba Rijeka, da je to još i vi prepoznao, i prvo ću prozvati jednu mladu autoricu koja je dobila pohvalu od žirija, Mihajlu Vukević. Naša glavna nagrada, Grand Prix, nagrada koja podrazumijeva 15-dnevni boravak autoru u Rijeci u rezidencijalnom programu KAVO. Taj autor će ovdje boraviti 15 dana u Rijeci, snimat će Rijeku, napravit će mu izložbu. Zvonimir Tanocki, iz Osijeka. Molim vas. Fotografijom se bavimo negdje 12. mjeseca kada sam za rođendan dobila fotoaparat od svojih najmilijih i definitivno nisam se bavila nekakvim sportom, ni na čemu se nisam pronalazila i jedna sam slučajno čula za ovaj fotoklub i odlučila sam da ću otići nešto pokušati naučiti i razvijati se u tom smjeru. Za ovaj rad, ovaj slučajno zapravo nastalo kada sam išla u liku kod bake i dide i slučajno smo šetali i tamo ima jedna Anić Lokva. Nakon što sam slikala nju, vidjela sam tu vodu kako je zagađena, a u njoj ribe. I to me nekako potaknulo da to fotografiram i tako sam to odlučila poslati i eto. Svi autori koji žele mogu još uvijek se priključiti na fotopromenadi. Što je izložba na otvorenom, dođu autori, prijave se na našem prijavnom pultu i izlože svoje fotografije. Dobiju broj i svi posjetitelji koji dođu na fotopromenadu pogledati izložbu dobit će glasački listić, zaokruže autora po njihovoj mišljenju koji je najbolji, ubace u kutiju i danas u 18 sati vadimo glasačke listiće i proglašavamo pobjednika. Svi autori koji imaju fotografski aparat mogu se uključiti na foto ekstempore. Što to znači? Da svakog časa se mogu uključiti, prijaviti i do 2 sata snimaju Rijeku i Riječane. Ponovo svi posjetitelji dobiju glasački listić i glasuju za broj autora koji im se najviše sviđa, to jest koji je najbolje interpretirao Rijeku i Riječane po ovom kišnom, polukišnom danu.